Dobro, ja vam zahvaljujem na odazivu. Jučer je upućen poziv, znači, svim medijima za ovu današnju tiskovnu konferenciju vezano, evo, za najnovija zbivanja vezana za rad i vlade i županijske skupštine. Sami ste svjedoci, evo, da u istinu ima problema u funkcioniranju i vlade, a i u funkcioniranju i županijske skupštine. Da je to tako, ja sam se odlučio na ovaj potez i očekivao sam da će on ići u drugom smjeru, ali nažalost danas zakazana sjednica, znači službeno zakazana sjednica vlade koja je bila prekinuta, nije održana iz razloga što nisu na sjednicu nazočili ministri iz reda HDZ-a, iz SNSD-a i SDA. Sjednica je znači uredno zakazana na vrijeme i tiskovna konferencija je zakazana iz razloga, evo što se i očekivao da će biti problema. Ja sam također jučer i sazvao i kao predstavnik političke stranke, stranke koje čine parlamentarnu većinu ovdje skupa i sa rukovodstvom skupštine i sa ministrima u vladi, evo i na jednostavan način da probamo probleme koje imamo iznijet i za njihovo rješenje tražiti, odnosno tražiti rješenje za njihovu realizaciju. Ali, nažalost, jučer također iz reda SDA, također iz SNSD-a, niti su se pojavili predstavnici političkih stranaka, niti predstavnici vlade koji čine, odnosno ministre iz reda nabrojenih stranaka. Tako da se i očekivalo i ja sam bio primoran iz razloga kao predsjednik vlade, jer štitim dignitet i rad vlade, da se evo ove stvari i javno čuju, jer vlada nije svrha niti jednoj političkoj stranci, svi mi dolazimo iz političkih stranaka, vlada je odgovorna za rad svih stanovnika koji žive ovdje na svim općinama, odnosno u našoj županiji. I mislim da i ovo neće obradovati, nažalost, što usko stranački, usko osobni interesi, evo, reflektiraju se, nažalost, i ono što je lome se preko leđa, oni koji nisu to niti zaslužili, ali očito, evo, ljudi će to i prepoznat. I ja ovdje uistinu želim govoriti kao predsjednik vlade i, evo, ja sam vam iznio razloge zbog kojih to je. Ja ću otprilike i navesti razloge, pa u vašim pitanjima i molio bi da idemo u tom pravcu da ova tiskovna konferencija ima svoj smisao, svoju poruku, a onda i vjerovatno i rezultat. Jer to sigurno koliko mi kvalitetno i dobro obrazložimo, vi kvalitetno prenesete, onda će to imati i pravog učinka. Sve se počelo dešavati kada je došao po meni neformalni zahtjev iz SNSD-a, imate pečat SNSD Drvar sa nekim potpisom niti razumnim, niti čitkim, niti ko je nosilac, odnosno te političke funkcije za smjenu ministra zdravstva, rada i socijalne skrbi, doktora Darka Horvata. U tom zahtjevu za njegovu smjenu niti jedan argument valjan nema koji bi i tražio da se određeni koraci poduzmu. Jednostavno, ljudi traže smjenu ministra, kažem, iz meni za sad nepoznatih razloga, neformalno, što sam saznao, znači loš rad ministra, a taj loš rad su okvalificirali, znači nepotpisivanje sporazuma sa kliničkom bolnicom Banja Luka sa našim županijskim zavodom. Niko nema ništa protiv toga da se, evo, ne zatvaramo u uske atare, pa da se samo ograničimo na našu županiju i kad je u pitanju sporazum. I kao liječnik, evo, i kao predsjednik vlade, apsolutno nema ništa protiv da se i te stvari realiziraju. Ali, ako mi danas imamo u Domu zdravlja Drvar liječnika koji rade, a nemaju ovjerenu zdravstvenu knjižicu, jer nisu uplaćeni doprinosi, pa je nema sredstava za isplatu plaća. Znači, u ovom trenutku plaće se ne mogu isplatiti
niti u Domu zdravlja Drvar, Domu zdravlja Glamoč i Domu zdravlja Tomislavgrad. Znači, situaciju nismo riješili unutar svoje kuće, unutar svoje županije, da bi sada rješavali neke probleme. Evo, neki drugi koji su u redu prioriteta sigurno, ne drugi, nego sigurno po rednom broju 5 ili 6. Ali evo, kažem, očito da se iza toga krije nešto drugo i mislim da to nešto drugo nije sad vrijeme, ali očito ja sam nakan i spreman sam i to drugo otkriti, jer za nerad vlade mora se optužiti neko. A u ovom trenutku, kažem, očito sam meta ja i ovaj cilj na mene. I sami znate da 2 godine nije bilo vlade, odnosno nije bila formirana vlada, jer se sporazum nije htio prihvatiti onako kako je potpisano, da od 5 županija mjesto premijera dobije HDZ 1990. I 2 godine opstrukcije, može 90-ka, ali ne može Rimac. Moj personalni rezultat mi je dao za pravo da ustrajem na tome, također i rezultati u prethodnom mandatu, jer smo sve 1 godinu pozitivno poslovali, očito da je to nekome bio kamen spotica. Dobit od šuma u mandatu dok je vlada bila skupština, dobit je bila 4 miliona. I možete zamisliti sa ova 4 miliona da i danas imamo, onda bi riješili problem Doma zdravlja i Drvar, i Doma zdravlja Glamoč, i Doma zdravlja Tomislavgrad, i Livna, i još neke druge stvari. Ali, nažalost, evo, mora se naći neko krivac, mora se u nekoga uprijeti prstom. Ja iz tog razloga ne želim i smatram da nisam odgovoran. Ja sam na način kako je to propisano člankom 10 zakona o vladi, poslovnika o radu vlade, obaveza i dužnost ministara je da se pojave na sjednici vlade. Mogu biti zadovoljni ili nezadovoljni sa dnevnim redom, predlagati, mijenjati, ali ne doći na svoje radno mjesto i ono što je isključivo obaveza, što je zakonom definirano, po meni je neprihvatljivo. Ja ću vidjeti što kaže poslovnik dalje i postupit ću po poslovniku i ovlastima koje ima. Znači, ministar je dužan, ovo je njegovo radno mjesto, on ovdje nije ničiji osobni, da kažem, niti advokat, niti izaslanik, niti bilo što, on je izaslanik, oni koji su ih birali, jer je ovo skup stranaka koje čine parlamentarnu većinu, znači i svi skupa smo zajedno odgovorni prema svima. A ne doći na sjednicu vlade, ne obrazložiti, ne opravdati svoj izostanak i uredno otići na doručak, to po meni nije korektan odnos. Ovo je samo, nek se zna, ja sam nabrojio iz kojih stranaka, koji ministar. I ovo ovako se sigurno, ja kao predsjednik vlade, budem odgovoran, ne želim prihvatiti sve na svoje leđa, ja želim da se ove stvari ili riješe na ovakav ili onakav način. Ali očito da ovako dalje ne može. Ne može iz razloga što sam i odgovoran, a očito, još jednom ponavljam, na nekoga se mora sve ovo što se dešavalo, znači gdje nemamo dobiti od šuma, gdje smo u planu i programu rada vlade i predvidjeli sredstva oko upošljavanja pripravnika, novci su pojedeni. Pojedeni su kroz prekomjerno zapošljavanje u šumama, u školama, jednostavno sad treba tim mladim ljudima koji su završili visoke škole neko dat objašnjenje zašto oni ne mogu nakon toliko što su se namučili i učeći i stanovajući i po domovima i po privatnim stanovima i njihovi roditelji koji su odvajali od svojih usta jednostavno tim ljudima da se otvore vrata, da odrade pripravnički staž, očito svega toga nema ništa. Ovo je dio pozadine za koji sam rekao da će biti obznan. I to su najružnije stvari i onda se mi pitamo zašto nam mladi odlaze. Kakva je njihova perspektiva, a vlada je ta najpozvanija koja treba da tim ljudima omogući da oni nakon uredno završenih školovanja svojih ovdje počnu svoj život, odnosno nađu svoj smisao za dalje življenje. Možda je problem i dnevni red, ovdje 4-5 točaka imate o koncesijama. O tim koncesijama se priča svašta, ali se priča neargumentirano,
iz razloga nepoznavanja materije. Da su ozbiljni ljudi koji žele ozbiljno ulagati, ali očito da neko ne želi da stvori povoljan ambijent, da ljudi otvore produktivna radna mjesta, ne golu administraciju. Nama je gola administracija pojela proračun, zato moramo ići i u rebalans. Oko rebalansa također ja ću dati vam objašnjenje zbog čega se mora ići u rebalans. Očito to nije rebalans na više, već rebalans na niže, i to na niže neko će morati opravdati zašto je to tako. Jesu novci iz proračuna, znam da imamo problema oko punjenja proračuna, ali ako će vlada postati svrha sama sebi, ako će javno poduzeće šume, koje su bile najzdravija grana i donosila dobit ovdje, postati svrha sama sebi, onda zaključite u kojoj smo mi doba i gdje se mi to nalazimo. Evo, otprilike, znači ja sam uredno sazvao sastanak jučer političkih stranaka i ministara i skupštine, jer to su adrese koje mogu ove probleme identificirati, riješiti ukoliko postoji spremnost. Ali očito da ovdje ne postoji dobra volja, ne postoji spremnost. Ali za nepostojanje dobre volje, za nepostojanje spremnosti mora postojati odgovornost. Evo, ja postavljam sad pitanje odgovornosti. Sastanak koji je bio sazvan, pa će, ja znam da će ovo izazvati reakciju, koji je bio sazvan u Drvaru, zastupnik iz SNSD-a poziva sastanak u ugostiteljskom objektu. To je nedopustivo da se ovako krucijalni problemi rješavaju u ugostiteljskim objektima. Gostiona, hotel, kafiće za druženje, za razgovor, za opuštanje, a ne za rješavanje vrlo bitnih problema koje mi uistinu imamo i imamo i kapaciteta da ih riješimo, samo ne znam koliko imamo volje da ih riješimo. Ja na taj sastanak nisam htio otići iz razloga zbog digniteta problema koje imamo. Ti problemi se mogu rješavati ovdje. Ja sam tražio da taj sastanak ne bude u ugostiteljskom objektu, neka bude u dvorani vlade, u ovoj, ili u dvorani skupštine. Samim tim dajemo i ozbiljnost problemu. A mi da rješavamo probleme uz veckanje čaša, tanjura, bešteka, mislim da to nije primjereno, nije lokacija, ali kažem sam poziv, i to je bio razlog zbog kojeg ja nisam htio ići na sastanak koji je neformalno pozvan, bez pisanog traga, pa nekoga vi možete dobiti, neko može biti na signalu ili ne može, ali pisani trag je uvijek pisani trag. Ja sam to napravio jučer i nažalost neodazivanje na taj sastanak meni je dalo signal da upravo zovne medije. Ja vas još jednom pozdravljam, zahvaljujem i molim vas da ovo sve što je ovdje rečeno i sve što budete pitali, ja vam stojim na raspolaganju, korektno i prenesete iz razloga, kažem, koje sam iznio kao predsjednik vlade, a vi sa pozicije koju obnašate, odnosno da i to i iskreno i korektno i prenesete. Evo, otprilike, ako sam šta zaboravio, slobodno pitajte, kažem da se usredotočimo na ovaj dio problema, ja vam stojim na raspolaganju. Još jednom hvala. Znači li to zapravo, ako nastave bojkotirati rad vlade ministri koji nisu ni danas došli, to de facto znači da je vlada pala? Pa ne mora značiti. Da se mora birati nova, ne znači? Ne znači. Gledajte, kako funkcionira federalna vlada. U nekoliko navrata se izglasa nepovjerenje, ali je to jedino moguće, budući da naša županija, specifična županija, znači gdje treba dvotrećinska većina, i da je to lako bilo sastaviti vladu. Na isti način se sastavlja i razrješuje vlada sa dvotrećinskom većinom, da je to lako, onda bi mi ne bi čekali 2 godine bez vlade, odnosno bez vlašća, već bi to išlo kud i kamo lakše, ali očito kažem, ja ću još maksimalno uložiti napora, maksimalno, da se ove stvari riješe, ali očito da ovo polako sa ovim potezima padaju maske. Meni je jasno da je izborna godina, ali način promovirati neku politiku i opstruirati rad vlade nema niko pravo. To nije politika. Nije politika ministru ne doći na vladu. On može biti zadovoljan ili nezadovoljan, mijenjati dnevni red, predlagati, ali da predsjednik vlade sjedi i čeka da se ministri pojave, a da se oni uopće
ne udostaje opravdati svoj izostanak ili doći ovdje pa kazati evo mi ne želimo dalje učestvovati u radu vlade, to samo ima kod nas. Ali to meni daje jasnu poruku da je to upereno protiv mene, jer te strelice od samog početka nisu niti malo otupile, niti malo promijenile smjer. Evo, ja stojim na raspolaganju, ja ne znam, evo, po meni bi bilo korektno da se i druga strana očituje, sazovite tiskovnu, pa ajmo, nije ovo način rješavao problem. Način rješavanja problema je bio jučer poziv skupštini, vladi, ministrima, predstavnicima političkih stranaka. Imamo problema, a mi rješavamo. Samo pitanje spremnosti, pitanje dobre volje. Što je s međustranačkim ovim postkoalicijskim sporazumom? Je li on prekinut ili on stavljen na čekanje? Pa očito kako je, za sada nije prekinut, ja ga ovdje imam, i oni koji uporno zagovaraju, evo ovdje možete pokazati i original međustranačkog sporazuma, je SNSD. Nije potpisao. Može li se poslati mailu? Može, može. Gledajte, ovdje originalni potpisi, originalni pečati, SNSD niti tada nije pristao. I očito, ako ćemo mi biti robovi bilo koje politike, da li moje, da li ove ili one, onda ja sam rekao razloge koje oni navode za smjenu ministra Horvata, to po meni zapravo razloge koje sam ja iščitao iz nekih drugih, a ne iz stvarnih, odnosno ovih zahtjeva su po meni u ovom trenutku nebitni. Potpisivanje sporazuma sa kliničkom bolnicom u Mostaru, odnosno u Banja Luci, u odnosu da domovi zdravlja, tri doma zdravlja, kažem, Drvar, Glamoč i Tomislavgrad u ovom trenutku ne mogu isplatiti plaće jer imaju problema i da mi te stvari prešućujemo, a idemo sklapati ugovore i stvarati nove obaveze, po meni nije normalno. Znači li ovo da su zategnuti odnosi onda isključivo između HDZ-a 1990 i SNSD-a? Ne mora značiti. Mislim da mi nemamo nikakve službene odnose, odnosno stranke koje participiraju ovdje, unose svoj politički legitimitet, odnosno svoju iskrenost, svoju dobru volju. U ovom trenutku ja ne vidim da je to na tim razinama došlo do očito da je to, kažem, pozadina na nešto drugo, meta je nešto drugo, ali te razine i te sukoba na toj relaciji mislim da nema. Ja tematike te otprilike znam kako se kreću, jer sam i na neki način bio vama jedno jedan sremeni kolega, ali sada sam u sasvim drugom svojstvu i kao iskusan u toj oblasti, ja predlažem vama premijeru, ovo slobodno ako će nekako pusti, mada se ne vam slikat. Predlažem vama i vašem uredu za informiranje da kao institucija sazovete novu konferenciju za medije, ako treba sutra, danas, kad već može, ali na kojoj će biti službeno, pismeno pozvani svi ministri. Pa da mi ne pitamo puno oko tih koalicija, znam šta se tu igra, nego da mi pitamo ministra zašto oni ne rade. Pa da ih po onim članovima po poslovniku prozivamo za njihove prekršaje. To ću ja pitati, ako dođu, jer znam što ću pitati. Grupu mi je ne pita vas nešto, jeste li došli. Vi ste dio vlade, znači, ako je sastanak konferencija za nama danas, a jeste, sazivaj premijer. Logično je da ste trebali biti svi ministri na konferenciji, pa izvoli ministre, kaže zašto neće da radiš. I ja predlažem jednu, znači, drugu konferenciju, jer ovako, samo slušamo jednu stranu, vi ste da dobro drago bili, znači, vama kao sugestiju dajem, da kao predsjednik vlade, ured za informiranje, da svim ministrima službeno dopis ide, konferencija za novinare, zajednička cijele vlade, tada i tada, pa da otvorimo sve. Imaće pitanja ljudi. Znači li ovaj nedolazak današnjih ministra i nedolazak na ove vaše sastanke koje ste organizirali, da će uskoro možemo očekivati na skupštini točku izostavljanja nepovjerenja vlade? Imate li podršku većine u skupštini i kao mandatar? U ovom trenutku imam. I niko nikome ne brani da skupi 17 ruku, da sve pomete. Evo, ja se stavljam na raspolaganje. Ja nisam niti rob ove pozicije, niti ću koga moliti, niti kumiti da me poštuju. Slobodno, ko god. Evo, spominjali ste poslovnik i zakon o vladi. Što vi sada možete kao predsjednik vlade napraviti? Koje su vaše mogućnosti?
Inače se u normalnim okolnostima političkim predsjednik vlade, ako ne može sazvati sjednicu vlade, on podnosi ostavku, podnosi cijelo vlada. Da, tako mandat raspolaganja. Pa ja sam rekao, mi ćemo tražiti rješenje. Zašto bi ja dao ostavku? Zato što neko je instruiran da ne dođe. Ja sam došao. Predsjednik vlade, ako zakaže sjednicu ili ne dođe na sastanak, zakaže, a ne dođe, to je grije. Ali ja želim raditi, ja hoću raditi. Onda se postavlja pitanje, ko želi raditi, a ko ne želi raditi. Na stranu nečije želje. Ja ne sumnjam nečije želje da bi volili da ovo sve ide naopako. Onda smo u istoj situaciji kao posle izbora 2010. godine. Pa nažalost. Je to možno tako? Pa ne bi ja tu baš rekao da je to tako. Ovdje se krenulo dobro, ali se očito počelo loše raditi. Ovdje se... ovdje se nije uvažavao sporazum između dva HDZ-a. Jer postoji bilateralni sporazum između postoji. Dva HDZ-a? Postoji. I ako je sporazum da se u ovoj godini u šume primi od 80 do 90 ljudi i da se u tome pozicioniraju i pripadnici iz reda srpskog naroda, iz reda bošnjačkog naroda, a iz reda hrvatskog naroda, niko iz 90. Evo, javno kažem, niko. Ako je to sporazum, ja ne znam šta je nesporazum. Očito da ovdje je naputak, ne daj, obstruiraj, razvlači. Znači, ovdje radi se o sukobu između dva HDZ-a. Rekli ste da ćete otkriti možda dubinski razlog svega ovoga. Ja ću, nije vrijeme danas, ali očito, ako se ove stvari počnu dešavati na način na koji se dešavaju, i ja vam kažem, ako šume pojedu same sebe, a šume su bile glavna zdrava grana na kojoj je počivala ova županija. U prethodnom mandatu dok sam ja bio, mi smo rješavali deficite za prosvjetu, za školstvo, za zdravstvo, za policiju, upravo iz tih izvora. Tih izvora više nema. Oni su pojeli sami sebe neproduktivnim zapošljavanjem, a onda kad imamo ozbiljnu sjednicu vlade na koje trebamo, da li jedno, da li dva, da li tri, ali produktivna radna mjesta koja će stvarati novu vrijednost. Nekoga to ne zanima. Možete zamisliti da je bilo tema upošljavanja u šume i kadroviranja. Svi bi došli. Već što ovdje ne postoji spremnost. Ovdje ne postoji spremnost i kažem vam, nepoštivanje sporazuma, osnovnog sporazuma koji smo potpisali oko formiranja vlade je problem. Hoćete li ići sa zahtjevom skupštine da se nadnevni, da se sazove skupština redovna, izvanredna sa ovom problematikom? Pa što bi ja išao na kad su jučer pozvani predstavnici rukovodstva skupštine, da problem riješi. Očito da njih ili to ne zanima ili ne žele rješavati. Dobili su uredno poziv, rukovodstvo skupštine, znači sva tri, odnosno rukovodioca, predsjednik i dva do predsjednika, i juče se nisu pojavili, niti jedan. Znači da njih to ne zanima. Mislim da su oni prava meta za šicanje, samo treba iznaći način kako njih dovesti na stol. Ili im navaliti u kabinete. Sam jedin ja ovo, ja vidim da li je to. Ja ću i to uraditi. Gledajte šta je još porazno. Imamo dopunski zakon... Neće morati govoriti svi. Dopunski zakon o pravima branitelja, koji daje prednost populaciji poginulih, ranjenih i sve skupa. U ovim upošljavanju, mene samo čudi da udruge proistekle iz Domovinskog rata na ovakav način to prešutno gledaju. Ja molim za jednoga momka, meni niti je rod, niti ono što kaže, niti je iz mog mjesta, Jozića iz Vidoša, gdje je momak sa 19 godina poginuo u Mostaru kao pripadnik vojne policije. Danas mu je mater leži na intenzivnoj njezi, ima opsežan infarkt, ide na dijalizu. Iz njegove obitelji niko se ne može zaposliti. Evo, samo molim za njega, samo za njega u šumu. I vjerujte, tu borbu ću voditi do kraja, jer to je način na koji mi donosimo zakone koje mi ne poštujemo. Molio sam, evo, taj momak ima troje djece, odnosno brat njegov iz te obitelji, i oni mrtav hrani i bore se i sa bolešću i sa starošću, a pogotovo sa preziranjem, evo, žrtava koje su pale, pa ja neću reći uzalud, ali oni koji se tako ponašaju na to obezvređuju. Evo, to je najporaznija činjenica.
Zato pozivam, evo, i udruge, podignu svoj glas, da vidim u strukturi ko je, koga je primio Nediljko Rimac, koga je primio Marko Marković, Janković i ostalo. E, u tom dijelu. Ja sam zakasnio, pa nisam čuo, koliko vremena ministri ne dolaze na posao? To je rekao bojkot ili to je rekao ministarski štrajk? Štrajk ministara. Štrajk ministara, to je jedino u nas. Ja nisam čuo nigdje da ima štrajk ministara, očito ovo danas se može tako nazvati. E, a koliko vremena ne dolaze? A primit će platu? Ne, danas je bila zakazana, znači pismeno zakazana sjednica vlade, nastavak sjednice prekinute vlade, jer sam ja vidio da to ide u krivom smjeru. Zakazana je na dva puta. Trebala biti u ponedjeljak, pa smo rekli da predstavnici političkih stranaka dođu na sastanak, pa nekima nije odgovarao zbog obaveza u parlamentu u Sarajevu, pa je sastanak bio zakazan jučer. Znači, gdje je pozvane i ministri, i rukovodstvo Skupštine i predstavnici političkih stranaka. Na taj poziv se jučer nisu odazvali iz reda SDA i SNSD-a, a evo danas na sjednicu vlade, znači ministri iz reda HDZ-a, BiH, SDA i SNSD-a. Još nešto, vi ste s punim pravom odbili sastanak po tim šumezima i gostionama, a to je običaj stranački. Moja li zanima, gdje je to bilo i u koji gostački objekat? Gledajte, nije bilo, meni je sasvim nebitno u kojem je objektu. Ja ne želim protiv vlasnika objekta imati bilo šta protiv da čovjek iza sastanka... Jel u Limu ili Drvaru? Drvaru, dobro. Ali ja sam se rukovodio, znači, sjedište vlade u Livnu, sjedište Županijske skupštine u Tomislavgradu. Postoje uvjetna prostorija kao što je ova za rješavanje takvih problema i ovdje također postoji i adekvatna, odnosno uvjetna prostorija i u Tomislavgradu. I to rješavati po, kažem, objektima koji nisu primjereni za tu problematiku, da odaje dojam neozbiljnosti prema toj problematici. Mene zanima kakav je stav HDZ-a, BiH u vezi slučaja Horvat. Da li su oni zato da se ovi ljudi iz tri općine liječe u Granulci? Ja ne znam njihov stav. Ja sam jučer, evo, sa gospodinom Ivkovićem, pitao sam ga da vidimo, Branko, vezano za ovaj stav oko potpisivanja sporazuma sa našim županijskim zavodom za zdravstveno osiguranje, sa kliničkom bolnicom u Banja Luci. On kaže da je on zato da se mogu ljudi liječiti bilo gdje. I ja sam zato da se mogu ljudi liječiti gdje najbolje, gdje će najbolju uslugu primiti. Ali ako će u tome sveme biti zloupotreba, ako će mi pravi se gluhi, nijemi i slijepi, pored problema, gdje će se liječiti ona jedna sirotinja iz Drvara i Grahova, ona ne može doći do Banja Luke. Liječi će se onaj ko može doći do Banja Luke. A liječnik u Drvaru, odnosno u Domu zdravlja Drvar, medicinska sestra nema osiguranje zdravstveno, nema plaću i sad ćemo mi praviti kule i oblake, a temelji nam se urušavaju. Nijedan, znači, ministra nije ni pismeno, ni usmeno rekao neću doći zbog toga i toga, nijedan. Ne, odazvao se Petar Gelo i Darko Horvat. Oni su došli, ali više nisu došli? Niti pismeno, niti usmeno, evo ja, niti na mobitelu, a u ured nije stiglo nikako isprika za nedolaženje. Nikako isprika za nedolaženje. Nikako...